Kad razmislim, nema ni po glavom. Idi na ovu stranu. To. Sam ti prošao? Ne, uštiti ga. Aha, dobro. Nisam osjetio ništa. A? Nisam osjetio ništa. Dobro, dobro. A? Dobar. Tuka. Dobro. Jeste? Jedan. Zarijeskite. Vidim da će samo sad u podlakticu da se bije. Prošao si? Jesi, na rame sam se gledao. Što? Ali bilo je tjedno. Da, je. Ne znam koliko rezultata. Ne. Dok se ne umorim.